Hrvatsku vrlo malo dijeli od ulaska u Schengen. Austrijski kancelar proteklog tjedna je potvrdio kako će njegova zemlja podržati naš pristup šengenskom prostoru. Hrvatska očekuje zeleno svjetlo svih članica Europske komisije za taj ključni korak u trenutku kada raste broj ilegalnih migranata koji ulaze u Europsku uniju preko zapadne balkanske rute. Članice Europske unije i dalje nemaju zajedničku migrantsku politiku zaštite vanjskih granica unije, što može dovesti do nove krize. U studiju na ovu temu pozdravljam gospodina Zlatka Sokolara, bivšeg načelnika pogranične policije Republike Hrvatske. Dobrodošli. Hvala. U Splitu nas čeka Željana Zovko, EU parlamentarka HDZ. Poštovanje i pozdrav Splitu vama. Dobro jutro i pozdrav vašim gledateljima i gostima. A putem Skype veze pozdravljam gospodina Valtera Flegu, IDS-ovog europarlamentarca. Također srdačan pozdrav vama. Dobro jutro, dobar dan. Da. Evo, gospođo Zovko, zašto se kasni sa zajedničkom migrantskom politikom na razini Europske unije? Evo, opet svjedočimo sukobu Francuske i Italije oko prihvata spašenih migranata u Sredozemlju, a ponovno se aktivirala i ova zapadno-balkanska ruta. To su činjenice i naša realnost. Evo, to su činjenice, na to smo upozoravali već duži niz godina. Znači, mi smo sada na razini 2015. godine, ali o tome se nije do sada pričalo toliko u medijima, dok nije situacija eskalirala, znači, u Austriji, u Njemačkoj. Sva ova žarišta koje imamo u Africi, koje imamo isto tako situaciju vrlo tešku u Afganistanu, dovelo je do velikog niza, znači do valova migranata koji se sada opet balkanskom rutom i svim onim rutama kojima mogu, znači i preko Libije, upućuju prema Evropskoj uniji. Činjenica jeste da su zemlje koje graniče, koje imaju najduže granice, najpreopterećenije, a još uvijek se nije moglo usaglasiti da li će se ova raspodjela koja je bila dogovarana i izvršiti. Mislim da za to još uvijek ne postoji spremnost, niti će biti. Znači, Europa prolazi kroz još jednu krizu koja je posljedica rata u Ukrajini, gdje imamo blizu 7 miliona ukrajinskih izbjeglica, tako da je ovo vrlo ozbiljna situacija. Da. Gospodine Flego, po vama postoji li u ovom trenutku bilo kakva prepreka da Hrvatska pristupi Schengenu? Pa, iskreno vjerujem da ne. Naime, znamo dakle da Hrvatska praktički od 2015. ili ajmo reći 2016. ozbiljnije radi na tome. Nećemo opet se vraćati, jel da, i pričati koliko rigoroznih kontrola, neovisnih tijela, tehničke opremljenosti je u međuvremenu izvršeno. Ali ono što evo ja mislim da vam odgovorim na pitanje, da je jedan prelomni trenutak bio definitivno onaj listopad 2019. Sjećamo se kad je dakle komisija jasno rekla svoje, a isto tako se sjećamo kad je 22.10. dio slovenskih europarlamentaraca htio u stvari napraviti pritisak na komisiju i reći da Hrvatska nije za to spremna iz različitih razloga, ali evo mi smo, i to je meni tako drago, kao hrvatski europarlamentarci stavili glave skupa, shvatili da je to strateška odluka, odgovorili i onda je komisija rekla svoje, dakle to je bila 2019. Sjećate se, vijeće je reklo pred godinu ili malo više to isto i vjerujem zbilja da sa prvim taj strateški cilj definitivno na radost svih hoćemo ostvariti. Da. Gospodine Sokolar, jeste li zabrinuti zbog oružanog sukoba migranata na mađarsko-srbijanskoj granici? Ranjen je jedan mladić, pronađeno automatsko oružje. Ne može nitko reći da je hladno i vatreno oružje slučajno pronađeno i da zapravo se ne zna kako su došli migranti do njega. Ma, fenomen nezakonitih migracija je vrlo složen, slojevit i njega prati jasno i ove, nažalost, te kriminalne aktivnosti koje su vezane i za krijumčarenje ljudi, odnosno trgovanje ljudima, koje opet nužno dakle, uzrokuje i pojavu organiziranih skupina mafijaša koji se vrte oko tih ljudi i nastoje što više zaraditi. Jasno da je jedan od načina pribavljanje tih sredstava i stvaranje tih kriminalnih skupina, grupacije unutar migranata, pa i sami migranti postaju na neki način, budući da opetovano prelaze državnu granicu, vodiči. Oni se kroz razne načine dakle, naoružavaju, odnosno
prikupljaju sredstva sile da bi obranili svoje interese i da bi se na neki način razračunali i sa svojim konkurentima iz tih bandi, ali ne do Boga ima i takvih slučajeva i kroz napade na policijske službe. Dobre. Koliko je po vama, evo, bivši ste i operativac u načelnik pogranične policije i tamo ste bili aktivni 2015. godine kada su se aktivirale i sve ove rute. Koliko je bitna suradnja s kolegama policajcima iz Slovenije, naravno i Mađarske, ali i države koje nisu članice Evropske unije? Koliko, recimo, tamošnje dakle, službe ili vaše kolege, govorimo o Srbiji, Bosni i Hercegovini, olakšavaju ili otežavaju posao hrvatskim graničnim policajcima? Mogu samo govoriti iz vlastitog iskustva, odnosno iz prakse koju sam dugi niz godina obnašao na granici. Suradnja, dakle, kako unutar države, tako i kroz tu međunarodnu policijsku suradnju je izuzetno bitna. Mi smo i tijekom migracijske krize, pa i prije, a i kasnije, surađivali i sa srbijanskom policijom, odnosno graničnom policijom, makedonskom, BiH, ali isto tako i sa Slovenijom. Usklađivali su se određene aktivnosti, razmjenjivali informacije i jasno poduzimali su se i određene operativne akcije suzbijanja krijumčarenja, odnosno uhićenja pojedinih tih grupacija koje se s tim bave. I bilo je to vrlo učinkovito. Evo, i MUP, odnosno policija, nastavlja kroz te razne vidove suradnje. Primjerice, i ove godine je uhićeno preko 800 krijumčara koji zarađuju na računu, odnosno leđima migranata, tako da i kroz te vidove suradnje je to više nego očito. Da. Idemo do Splita. Gospođo Zovko, je li ovo sve što se sad događa i aktiviranje ovih ruta i na Sredozemlju, ali i ova zapadno-balkanska ruta, ali i ova situacija jučer na Horgošu, je li to potencijalna opasnost da bi bilo kako se možda ugrozio naš ulazak u Schengen? Zadnju dvojbu premijer Plenković izravno je otklonio sa austrijskim kancelarom upravo u ovom proteklom tjednu. Pa za Republiku Hrvatsku to nije opasnost. Znači, izuzetno dobra suradnja i policijska suradnja i diplomatska suradnja i suradnja na najvišoj razini u ovom trenutku je pokazala spremnost Republike Hrvatske i da Republika Hrvatska nije niti može biti problem, nego može biti samo rješenje, znači zaštite granice i kao i uvijek Hrvatska je položila kao najbolja učenica ispit u čuvanju granica i zbog svega onoga što je naša policija na granicama ispunila, naše ministarstvo unutarnjih poslova, naša diplomacija i naš premijer. Znači, u onom trenutku kada je austrijski ministar unutarnjih poslova izrazio zabrinutost zbog situacije u Austriji, to se nije odnosilo na Republiku Hrvatsku i tu je nedoumicu otklonio i kancelar, jer Republika Hrvatska sama i pokazuje i u Europskom parlamentu, u Briselu i europskim institucijama da je spremna i da je i mi smo i upozoravali čitavo vrijeme na posljedice koje će biti ukoliko se ne pristupi ozbiljnije ovom problemu kod otvaranja nove balkanske rute. Nažalost, evo vidimo da Srbija je i dalje neozbiljan pristup, ima i daje vize, znači u stvari daje ulazak građanima koji to ne bi smjeli, znači zemalja koji nisu priznali Kosovo i koji sada otvaraju još jednu novu rutu koja ide preko Austrije, ide i preko Mađarske i to su neke zabrinjavajuće činjenice. U tome Hrvatska je i upozoravala i mi kroz Evropski parlament smo i djelovali putem amandmana i na izvješću o Srbiji. To je bilo jedno vrijeme i kad se ticalo Irana, a sada se tiče drugih zemalja. I ono što i činimo i prema Bosni i Hercegovini, da se tamo stabilizira situacija, da ta zemlja bude u stvari isto tako zaštita i od evropskih granica, to je nešto na čemu Republika Hrvatska radi i djeluje. Da. Gospodine Flego, slažete li se sa prijedlogom našeg ministra unutarnjih poslova? Jučer ga je iznio kako treba registrirati sve migrante koji ulaze u Europsku uniju, ali i one dakle, u zemljama regije, prije svega mislio na Srbiju i Bosnu i Hercegovinu, koja za neke kategorije dakle, ljudi liberalizirala je postupak prelaska njihove granice prema Uniji. To očito stvara da jedan dodatan pritisak, neću reći kaos, ali ovo jučer što smo svjedočili u Horgošu, to postaje i ozbiljan kaos. Je, u pravu ste, ali idemo malo staviti loptu na zemlju. Dakle, mi o toj temi pričamo kao problemu,
jedno 7-8 godina. Dakle, ne možemo reći da nas je evo snijeg sada iznenadio jel da u prosincu jer je hladno. Dakle, to je već jedna dugotrajna, nažalost, tema koja je na stolu i u našem parlamentu, ali i općenito u europskim institucijama. Tema koja zahtijeva jedan ozbiljan pristup i drago mi je da su jučer ministri unutarnjih poslova imali o tome raspravu i da se slažu nakon dosta vremena kako treba de facto reorganizirati cijeli sustav prihvaćanja izbjeglica, migranata, odnosno u konačnici i Schengena. I da, slažem se sa iznijetim i od strane našeg ministra, dakle reda mora biti, mora naravno humano se postupati prema ljudima, ali ono što je činjenica, dosta je više ovisiti o nekoj političkoj situaciji, o nekoj državi. Uzmimo za primjer Italiju, ove drame sa prihvatom brodova, ili Grčku, ili evo dobro ste vi rekli, situaciju jel da u Mađarskoj ili Srbiji. Dakle, mi ovisimo o tome hoće li neki ministar biti sa lijeve, sa desne strane političkog spektra i prema tome mijenja se politika prema migrantima, odnosno prema izbjeglicama. Mislim da to nije rješenje. Treba ovaj akcijski plan jasno definirati, uspostaviti pravila igre i prema njima se ponašati. Gospodine Sokolar, ukratko, možete li pojasniti potpuni dakle, šengenski režim, ali i djelomični koji se može suspendirati ili regulirati potrebnim alatima? Imali smo takve slučajeve za vrijeme ranije migrantske krize, ali i za vrijeme COVID-a. O tome je govorio i premijer Plenković na konferenciji za novinare zajedno i sa austrijskim kancelarom. Da, cjelokupni postupak ponovnog dizanja nadzora državne granice na unutarnjim granicama, odnosno šengenskim granicama, je propisan poglavito zakonikom o šengenskim granicama i nizom drugih popratnih akata. Ima točno određen postupak za slučaju ozbiljne prijetnje za javni poredak, odnosno unutarnju sigurnost pojedine države, kada i na koji način može dići privremeno tu graničnu kontrolu, odnosno zaštitu državne granice. Propisano je, međutim, uglavnom pojedine države koje su digle taj nadzor državne granice se ne pridržavaju. Počeoši dakle 2015. godine, zakonikom je propisano u načelu najduže 2 godine, međutim, evo, svjedoci smo da se te granične kontrole obavljaju već skoro sedam godina. Tako da, s te strane, zakonik o šengenskim granicama predviđa kada i mi uđemo u Schengen, dakle na unutarnjim granicama više nema nadzora državne granice, odnosno granične kontrole na graničnim prijelazima, ali niti same zaštite državne granice, dakle poglavito zelene granice. Granica se može ili bi se trebala moći preći na svakom dijelu granice, ali dakle s obzirom na ovaj dio oko ugroza, odnosno svega, dakle moguće je da pojedine države i nakon našeg primanja u Schengen vrate manji ili veći dio sustava granične kontrole. Prema nekim mojim saznanjima, Slovenci su vrlo zadovoljni što će Hrvatska biti primljena u Schengen, tako da jedan dio veće njihovih aktivnosti, ali isto tako financijske opterećenja će time prestati. Istovremeno sjetimo se i onih uredbi o inter-exit sistemu, odnosno ETIAS-u. Dakle, teret primjene tih uredbi će se u odnosu na ovaj dio pravca granice, odnosno migracija, prebaciti direktno na Hrvatsku. I zato su i dakle, nakon slavlja, nakon prvoga, dolaze daljnji problemi, ali oni nisu uvjet niti problem za naš prijem u Schengen. I u jednom i drugom slučaju mi smo spremni dakle, za apsolutno dizanje graničnih kontrola, odnosno za sporadično ili povremeno uz kompenzatorske mjere. Gospođo Zovko, ostaju li dva protokola Europske komisije za Schengen koji su pripremili češki zastupnici? Jedan se odnosi na Hrvatsku, a onaj drugi ne jamči ulazak u Schengen i dalje Bugarskoj i Rumunjskoj. I svega ovoga što smo čuli, mi ćemo imati i određene benefite, ali naravno i obaveze kod čuvanja ovih vanjskih granica Europske unije, ali i vlastitih granica.
Pa naravno, koliko ja znam, ostaju ta dva protokola. Nažalost, za Bugarsku i Rumuniju to je dosta teža situacija, ali mi se zalažemo da i oni uđu kao Evropska pučka stranka, tako da je stav naše grupacije da oni isto tako trebaju ući, ali znamo da je situacija što se njih tiče malo kompleksnija i malo teža. Na nama je, kao što je vaš gost u studiju rekao, sada bit će veliki ispit, težak ispit, jer biti prva zemlja koja je najodgovornija za čuvanje granica i za provjeru svih onih koji ulaze i za unošenje u sustav je izuzetno odgovoran posao. Ali kao što sam već rekla, ja sam nedavno imala i goste iz Splitsko-dalmatinske županije, znači policiju koja sustavno radi na tome. Oni su izuzetno spremni, ja bih ih u tome pohvalila, tako da pripravnost naše policije, kao što i naša vojska bila za vrijeme i rata i kasnije, je na vrhunskoj razini. Oni imaju izuzetno dobru suradnju, izuzetno dobru i kooperaciju sa svim ovim policijama koje graniče, znači u tim pograničnim zonama, tako da je ta suradnja i krucijalna u ometanju onih koji najviše koriste ovu tešku situaciju koja se u stvari i zbog nedostatka hrane i zbog svega, zbog svih ratova i žarišta koje imamo, izaziva velike valove migranata i gdje je to postalo najlukrativniji posao u ovom trenutku. Znači, trgovina migrantima, to je jedan izuzetno isplativ posao za krijumčare i to je nešto s čim se moramo suočiti, s čim se moramo boriti, što moramo zaustaviti, jer to predstavlja u stvari najveću ugrozu za sigurnost građana Evropske unije, prije svega za sigurnost građana Republike Hrvatske, i u tome ja vjerujem da će naša policija, naša granična služba odraditi izvanredan posao. Evo, gospodine Flego, idemo prema kraju razgovora. Samo kratko, vjerujete li da će ulazak Hrvatske u Schengen biti prije svega vjetar u leđa i konkurentnosti našeg turizma, ali i transportu hrvatskome, a da ne govorimo, evo, ako ćete poći od toga, i istarskog turizma. Posebno kada je riječ o građanima koji dolaze iz Skandinavije. Za njih je to psihološki vrlo važno što je Hrvatska u Schengenu. Apsolutno ste u pravu. Dakle, kada govorimo o turizmu, znate, danas je de facto sve veći motiv dolaska nekoga negdje, pa i vas ili mene kada biram godišnji odmor, jel da, sigurnost. Na taj način, dakle, kada pričamo od 1.1. dalje, Hrvatska diže svoju sigurnost jer postaje zemlja dio šengenskog prostora, a to je vrlo važno našim gostima koji dolaze kad govorimo o turizmu na odmor u Hrvatsku. Ali naravno, postoje izračuni što bi značilo da u Evropi nema Schengena. I različite analize jesam pročitao i više manje slažu se ekonomski analitičari da čak 0,8% BDP-a bilo bi manje kad ne bi bilo, jel da, šengenskog prostora. Dakle, i ovdje mi možemo očekivati naravno manje gužve, manja čekanja. Znamo da vrijeme je novac prijevoznicima, prekograničnim radnicima, svima nama koji živimo uz granicu, a znate da u Hrvatskoj de facto svi veći gradovi jesu najviše 50-60 km uz granicu. Dakle, jasno je koliko je to dobar strateški položaj za Hrvatsku. I na kraju, mislim da ne treba pričati sada o dodatnim kontrolama kao što je to počela pričati ministrica vanjskih poslova Slovenije, o nekakvim ugrozama. Idemo se koncentrirati na ovaj prvi korak kojeg trebamo učiniti i na skidanje one nesretne žice između Hrvatske i Slovenije. I siguran sam da će to donijeti dobrobit nama koji živimo u Hrvatskoj, ali i gospodarstvu i turizmu cijele države. Evo, samo još kratko, ali stvarno manje od minute, gospođa Zovko. Što znači sporazum HDZ-a, BiH i Bošnjačkog oporbenog bloka i hoće li time biti osigurana matematička većina za uspostavu vlasti u federaciji? Taj dokument govori o euroatlantskim integracijama i političkoj stabilnosti u Bosni i Hercegovini. Pa evo, ja vjerujem da to znači jedan novi put za Bosnu i Hercegovinu, evropski put, jače približavanje i dobijanje kandidature uz uvjet ispunjavanja svih onih zadati uvjeta, znači kao što je reforma Ustava i promjena izbornog zakona. Vidim da su se oni složili u tom pogledu i ispunjavanje svih ovih 8 odredbi koji je komisija postavila ispred njih kako bi vijeće moglo dati kandidatski status. Bosna i Hercegovina je ključ stabilnosti, mira i stabilnosti
za Bosnu i Hercegovinu. Hrvati tu kao politički faktor su se sada vratili na velika vrata i očekujemo da će dobiti predsjedavajućeg vijeća ministara. Tako da mi znamo kad Hrvati su tamo na čelu da vode jedan srednji put Bosnu i Hercegovinu, jedan mirni put, jedan put koji će stabilizirati tu zemlju koja je razapeta između dva ekstrema, znači tog unitarizma i separatizma. Tako da očekujem da će formiranje te koalicije biti u stvari jedna promjena. Nažalost, imamo još uvijek neriješenu situaciju u predsjedništvu Bosne i Hercegovine, što vidimo i na vanjskoj politici. Često kada se ne donose odluke, niti njihovi veleposlanici ne slažu se kao sa Evropskom unijom, što je bilo slučaj sada u glasovanju u UN-u. Kada je veleposlanik dao glas, u stvari apstinirao kada se osuđivao Iran, znači mi moramo u tom pogledu još ispraviti tu zadnju anomaliju, a to je da Hrvati dobiju svog predstavnika u predsjedništvu, da se i tu napravi jedan pravi balans. Evo, pričavam se, s time smo završili ovaj razgovor o Schengenu. Dame i gospodo, hvala na gostovanju u Studiju 4. Hvala vama na interesu. Hvala.